Gdje je poropat? Svi su iz Rijeke. Dakle, lista je složena onako kako smo mi u stranci smatrali da treba izgledati pobjednička lista i mislim da ona je takva. Spoj ljudi iz dvije županije, spoj ljudi sa ogromnim političkim iskustvom, sa nekima koji tek dolaze, a za koje unaprijed mogu reći da će biti zvijezde sljedećeg saziva Hrvatskog sabora, neki vlade. I naravno ono na što mi u SDP-u itekako pazimo, a to je da ravnopravnost spolova bude. Kad pogledam u lokalne medije na području Istarske županije i Primorsko-goranske i onda ne primijetim da je ovdje najjača lista, lista Rijeka, Pravde, SDP-a i naših partnera. Ali dobro, Bože moj, svako ovisi o svojim vlasnicima, pa tako i ti mediji. Jeste mi dali... Apsolutno smijete postaviti, legitimno je da ga postavljate i kao novinar čak bih rekao da je i vaša obveza to postaviti, a meni je Ustavni sud zabranio na njega odgovoriti.